Gura se projekt pokojnog gradonačelnika, malo je prerađen, prepakiran, klasika, kao što to je i on radio sa tuđim projektima, očigledno i nova gradska uprava nastavlja tim putem. Druga stvar, cijeli kompleks je plombiran sudskim plombama o povratu imovine obitelji Jarko. Najbolja stvar u svemu je to što ne radi povrat sud, niti jedan od sudova Republike Hrvatske, već Ured za opću upravu grada Zagreba. Taj zahtjev je sudski stavljen, plombe su stavljene 1996. godine. Do dan danas gradski ured nije vratio posjed, znači, tim ljudima, vlasništvo, pardon. Druga stvar, evo, pitala je gospođa na javnoj raspravi vezano za to, kažu oni, jel, to nije naš problem, to se nas ne tiče. Kažu, pa to se vjerojatno ni neće riješiti. Naravno da se neće riješiti, jer grad će štopati ovo upravo dok ne realizira cijeli projekt, što smatramo da nije u redu. U drugom redu, to je zaista prebetonizacija Kvatrića, to je stara povijesna jezgra grada, gdje ja uopće sumnjam kako će ovo proći i na ministarstvima i sve ok, grad donosi gub za sebe, ali mislim da ipak i ministarstvo mora dati pravomoćnost tim odlukama, ne može grad samostalno tako raditi. Ne bi trebali vijećnici mjesnog odbora isto dati neku suglasnost? Pa ja koliko vidim, vijećnici mjesnog odbora su svi iz stranke Možemo, manje više, jer vidim da gospodin koji je ovdje prosvjedovao protiv ovog istog projekta, slikajući se sa gospodinom Tomaševićem, gradonačelnikom ispred dvorišta Pjenice u Badelu, znači, sami su protestirali protiv ovoga da bi danas prepakirali i isti projekt gurali. Ovaj gospodin koji vodi raspravu, gospodin Faber, je upravo jedna od osoba koja je isto tako protestirala u tom bloku protiv ovog projekta. Međutim, očigledno, kada dođeš na vlast, stvari se drastično promijene. Oni su rekli da ovo neka rasprava, da su ljudi pozvani na raspravu, ali izgleda da su oni već doveli ljude na neki gotov čin. Tako je, ovdje su svi dovedeni pred gotov čin, znači samo se, ovo je pro forme u principu, jer vi zakonski ju morate sprovesti, ona ne utiče na apsolutno ništa. Znači sve primjedbe, svi prijedlozi o drugim mogućnostima realizacije neće naravno ništa biti prihvaćeno. Oni će ovaj projekt na gradskoj skupštini progurati jer imaju 51% koji im je potreban, imaju možda i više, nije bitno. 51% glasova skupštine je dovoljan i to će se vjerojatno uskoro sada i desiti. Da će ovaj projekt na skupštini biti usvojen, prihvaćen i onda vjerojatno ide na ministarstvo na pravomoćnosti, to je to. Ali mislim da je to stvar koju su ljudi, čelnici gradske uprave, sebi već zapakirali da je stvar rješena. Po svemu sudeći zlako da je to već sve rješena stvar. Što mislite sa sudskom presudom napraviti? Hoće li se pokrenuti neki daljni postupci? Pa gledajte, mi smo zatražili zamjenske prostore unutra. Za sad nekima je odbijeno. Kažu da nemamo važeći ugovor koji nam je Bandić ukinuo upravo zato da nas istjera van. No mi smo bez obzira u zakonitom posjedu kao udruge prostora. Oni moraju opet ići sa novim tužbama protiv udruga za deložaciju. To je samo postupak od minimalno 5 do 10 godina. Znači, ista stvar koja je da sad ovo poništimo i napravimo novi natječaj koji će biti zadovoljan, zadovoljiti sve građane i potrebe grada i potrebe kvarta. Znači, ne radi se ovdje o kvartu i o parkinzima. Ovo je povijesna priča opće, znači, tog bloka Arko, a ne Badel, koja je stara preko 100 i nešto godina. Francuski dvor je naručivao pića iz te tvornice. Imamo priču. Ono na što se oni furaju, Melkveh iz Amsterdama, iz Berlina, razno razne Pariza, navode primjere takvih nekakvih situacija koje su oživljene, revitalizirane u svrhu društvene namjene. To se ovdje neće dogoditi. Ovdje će se dogoditi betonizacija, malverzacija, znači kvadrata u poslovne prostore, u stambene prostore gdje će kvadrat biti sigurno Zagrepčanima nepristupačan. Hotel koji će imati cijene u kojem neće spavati niti Zagrepčan. Imamo dovoljno hotela, hvala Bogu, u kvartu. Mislim da to nema potrebe. A eventualna presuda o povratu imovine, iskreno, ne vjerujem da će se dogoditi jer grad Zagreb je taj koji radi povrat imovine. Ako ovo guraju, onda nam je jasno koja je namjera gradske uprave.